Hvaljeni si Marija, ja sam fra Kristijan Kuhar, član sam provincije Franjevaca, trećoredaca, Glagoljaša. Mi smo jedan dio maloga reda, ali velikog bratstva trećeg samostanskog reda Svetog Franje. U Hrvatskoj kao autohtoni red postojimo od 15. stoljeća i kao što vidite na ovim snimcima, naš pridjev Glagoljaši pokazuje zapravo ono što smo, fratri velikoga duha, ali vrlo ponizni, koji su od svoga postojanja pa do dana današnjega bili oni fratri koji su uvijek bili uz narod, koristeći glagoljicu i crkveno-slavenski i starohrvatski jezik u liturgiji i svakodnevnoj korespondenciji sve do 20. stoljeća. Naši samostani protežu se duž Jadransku obalu u povijesti od Kopra do Herceg-Novog, a u novije vrijeme od Kvarnera duž Dalmacije preko Like, Zagreba pa sve do u srce Slavonije. Sve vas koji želite vidjeti kako živi i kako postoji jedan pravi hrvatski red i usto jedan pravi franjevački red koji njeguje i malenost, ali i veliku srčanost, dođite i posjetite nas, a možete vidjeti gdje se nalazimo na internet stranicama naše provincije. Evo sad se nalazimo u samostanu Svete Marije Magdalene u Portu. Danas je to predgrađe mjesta na otoku Krku koje se zove Malinska, odnosno Dubašnica. Ovaj samostan postoji od 1480. godine i neprekidno u njemu fratri žive. 70. godina prošlog stoljeća ovdje smo napravili jedan muzej u kojem bi pokazali kako su fratri kroz povijest živjeli, a u ovaj muzej smo stavili sve one najvrijednije stvari koje su za prezentirati našu trećoredsku povijest. Kako je naša provincija osnovana, spomenuo sam, protezala se duž Jadranske obale od sjevera Istre, odnosno od Kopra, pa sve do Herceg-Novog. Evo na ovoj karti se može i vidjeti gdje su ti samostani postojali. Ovdje na otoku Krku bilo su 3 samostana i dan danas postoje, to su Krk, Porat i Glavotok. Potom na Cresu je bilo isto 3 samostana, danas je samo jedan živući, to je Martišica, Porozina i Osor su se ugasili. 2 samostana u Istri, to su Vižinada i Novigrad, su ugašeni u 18. stoljeću. To je ono što nas nekako povezuje i sa Slovenijom, to je samostan koji je od 1467. do 1806. godine bio u Kopru. Samostan je bio posvećen Svetom Grguru, međutim početkom 19. stoljeća je napušten, a potom je i samostan i crkva su uništeni. U 20. stoljeću, kako dolazi do političkih promjena na Jadranu, pogotovo u Dalmaciji, fratri su morali na neko vrijeme pobjeći iz Zadra, jer došla je talijanska okupacija, pa potom su se sjedište svoje provincije preselili u Krk. Kada je Krk došao u okupaciju, fratri se odlučuju da sačuvaju cjelovitost provincije, da ostane hrvatska provincija, odnosno hrvatski red, i prelaze preko Velebita i preko Male Kapele, počinju pastoralno djelovati u kontinentalnoj Hrvatskoj, otvaraju se samostani u Ogulinu, potom u Zagrebu, Svetog Pranjeg Sagarskog, pa preuzimamo i župe u Kotarima, Kloštar Podravskom i najkasnije u Belišću, skroz na istoku Slavonije, u blizini Osijeka. Naš najjužniji samostan bio u Herceg-Novom, koji je napušten krajem 60. godina prošlog stoljeća, jer fratri više nisu imali tamo mogućnosti, niti materijalne, a već je ponestalo i duhovne snage da bi se ovdje djelovalo, i na konto toga samostana otvorili smo novi samostan i župu u gradu Rijeci. Evo, htio bi još nešto reći o našem redu. Dakle, mi se u Hrvatskoj zovemo Franjevci, Trećoredci, Glagoljaši. Ovaj pridjev Glagoljaši Franjevcima, Trećoredcima, odnosno trećem samostanskom redu Svetog Franje, pripada samo, dakle, za nas koji živimo na području crkve u Hrvata. A međutim, u svijetu imamo još naše provincije, odnosno naš red, treći samostanski red Svetog Franje. Ima svoje provincije u Italiji, Španjolskoj, delegaturu u Švedskoj, dvije provincije u Sjedinjenim državama, potom u Indiji, Šrilanci, Indoneziji, te u Južnoj Americi, u Brazilu, Urugvaju, Paragvaju i Peru, te postoje još i nekoliko delegatura u Pakistanu i u Južnoj Africi. Evo, ispred nas je grobna ploča osnivača, da tako kažem, odnosno utemeljitelja provincije, naše provincije Franjevaca, Trećoredaca, Glagoljaša, fra Matija Mastelića Bošnjaka. Naime, ovaj čovjek, to jest ovaj nadgrobna ploča, prikazuje lik čovjeka koji je sredinom 15. stoljeća došao u Zadar i vidio da se oko crkve Svetoga Ivana počinju okupljati pokornici koji su željeli živjeti po primjeru Svetoga Franje, biti u svijetu, ali biti opet ne od svijeta. I on je krenuo po dalmatinskoj obali i po Kvarneru skupljati tu braću koja su počela spontano živjeti tako u određenim samotištima, odnosno uz crkve koje su kao nadarbine primili od vlastelina ili na nekim mjestima i od biskupa. Fra Matej Mastelić Bošnjak pokopan je u Rabu, u našem samostanu, koji je isto u 18. stoljeću napušten. Ono što je specifično za ovaj prikaz jednoga fratra je upravo to što na sebi ima habit, odnosno redovničko odijelo sa početka 16. stoljeća, koje prikazuje fratra Trećoredca u redovničkoj odjeći koja je različita od one koju su imali minoriti, odnosno observanti, kasnije konventualci i kapucini. Dakle, specifičnost ove odjeće i jedina odjeća koja je sačuvana iz toga vremena među Trećoredcima u Europi. Neke naše talijanske provincije su se ugledale u ovaj primjer, pa žele da ovaj naš habit koji je sada ovoga modela, da postane upravo ovakav, dakle da se vratimo na neke zajedničke korijene, jer naša provincija bez prestanka, unatoč svim lošim uvjetima života crkve kroz našu hrvatsku povijest, jedina koja je opstala u svojoj cjelovitosti od početka, dakle od 15. stoljeća pa do današnjega dana. A ovaj jedan starinski primjer je redovničkog habita sa kraja 19. stoljeća, kako su fratri bili na neki način posebno njegovali tu duhovnost pokore, i taj habit je rađen od tvrde vune koja bi uvijek podsjećala na to da treba činiti pokoru, odnosno da u svom životu treba njegovati trajno obraćenje. Spomenuo sam jedan pridjev Glagoljaši koji se pridaje Franjevcima, Trećoredcima ovdje u Hrvatskoj. Tu je važno spomenuti dvije stvari. Naše glagoljaštvo koje smo primili od svetih Ćirila i Metoda i njihovih učenika uključivalo je to da su Franjevci, Trećoredci u liturgiji koristili crkveno-slavenski jezik, kasnije starohrvatski, i pismo glagoljicu. Ali isto tako i svakodnevnoj korespondenciji koristili su glagoljsko pismo i sve svoje dnevnike samostana, i nešto što je posebno, što nemaju druge franjevačke zajednice u Hrvatskoj, imali su blagajničke dnevnike koji su redovito svaki samostan bilježili na glagoljici, i to je trajalo sve do početka 20. stoljeća. A i naše glagoljaštvo bio je na neki način jedan stil duhovnosti, odnosno način života, a uključivalo je to kad su već znali hrvatski jezik i kad su već znali pismo koje je bilo blisko narodu, Na taj način su se mogli ovom hrvatskom puku toliko približiti da mu postanu bliski. I zato kao fratri i lirici, kako su često puta u historiografiji nazivani, upravo postoji ti hrvatski fratri koji su jednostavna života, vrlo maleni, siromašni, svi naši samostani su mali, nemamo velikih crkava, ali svi se nalaze negdje u neposrednoj blizini sela, odnosno izvan gradova, izvan vreve i gužve onog srednjovjekovnog grada gdje su ljudi mogli doći i tražiti i pouku i duhovnu pomoć. Ovo glagoljaštvo trećoredaca bila je čak i povlastica, jer jednim otpisom Svete Stolice bilo je zabranjeno fratru trećorecu da misu govori na latinskom jeziku. Ako bi to i činio, morao bi od svoga zakonitog poglavara tražiti oprost. Postoji jedan slučaj da je jedan fratar iz Kopra pošao u Veneciju i da je tamo misio na latinskom jeziku, a da prethodno nije pitao svoga provincijala da li smije. I na taj način taj fratar je, zapisuje naš povjesničar Stjepan Ivančić, dobio i pravednu kaznu. Kad sam spomenuo, evo, vidjeli smo i prvotisak misala na Glavotoku, naša provincija baštini preko 200 glagoljskih rukopisa. Uglavnom se radi o dnevnicima samostana i o različitoj korespondenciji pojedinih fratara, a isto tako imamo i mnoštvo liturgijskih spomenika, što misala, brevijara i dva vrlo značajna za povijest hrvatskog jezika i našu, što hrvatsku, to i hrvatsku liturgijsku književnost. Radi se o zborniku koji se naziva Ivančićev zbornik, on je sa kraja 14. stoljeća, i prvi Klimantovićev zbornik koji je napisan na Zaglavu na Dugom otoku. To su dvije knjižice maloga formata, tako su bile pisane da stanu fratru u džep habita kad bi išao negdje na put, a sadržavale su uglavnom liturgijske i druge nabožne tekstove koje su bile potrebne jednom pastoralnom djelatniku da kad ide na put ili kad ide u pokoj selu bolesniku da može iz nje moliti. U Klimantovićevom zborniku nalazi se i zanimljivost, a to je tamo su zapisani prve ustanove, odnosno konstitucije Franjevaca trećoredaca iz Hrvatske. One su nastale 1492. godine za vrijeme kapitula koji je održan na Otočiću u Galevcu, danas ga zovemo Školjić. Fra Šimon Klimantović kao tajnik tada je zapisao sve one odredbe koje su svakog fratra u provinciji obvezivale, od toga kako se treba redovito ispovijedati, barem jednom mjesečno pričešćivati, pa do onih disciplinskih kako se odnositi jedan prema drugome. Evo, još da kažem nešto o djelovanju Franjevaca, trećoredaca, glagoljaša. Kroz našu povijest bavili smo se ponajprije time, to jest u službi crkve smo bili kao pomoćnici u različitim lazaretima, dakle u predgrađima gradova uz Dalmatinsku obalu. Kada bi dolazio brod sa putovanja, morao je kužne bolesnike ostavljati u jednoj karanteni. Trećoreci su se brinuli upravo o tim ljudima koji su bili u vrlo teškim bolestima, njih su zbrinjavali, kasnije i sahranjivali. Tako i neki naši samostani, pogotovo u okolici Zadra, nastaju. Imamo jedan samostan na Otočiću koji je nekih 80 metara od obale, od mjesta preko na Ugljanu, a isto tako i naš prvi samostan Svetog Ivana Krstitelja nastaje na groblju uz tadašnju ranokršćansku baziliku Svetog Ivana. Kroz srednji vijek fratri su bili i učitelji, dakle poučavali su u Glagoljici u različitim svakodnevnim zanatima sve one koji bi im se obraćali, bili su ispovjednici, bili su poznati propovjednici, isto tako i pastoralni pomoćnici u biskupijama u kojima su radili. Tek u 20. stoljeću postajemo silom prilike župnici, dakle preuzimamo u pastoralnu brigu i župa. Danas u Hrvatskoj imamo 11 samostana i 15 župa, od toga većina župa je vezana uz naše samostane, od Splita pa sve do Belišća u Slavoniji. Nekolicina fratara također i djeluje kao nastavnici, odnosno profesori na Zagrebačkom sveučilištu. Isto tako ima nas nekoliko studenata koji se obučavamo za budući rad, bilo znanstveni, bilo nastavnički, a evo u predgrađu Zagreba, u mjestu koje se zove Odra, započeli smo pred 10-ak godina i sa onim jednim našim starim apostolatom, a to je briga za one koji su marginalizirani. Radi se o domu za stare i nemoćne osobe, kuća Svetog Franje u Odri. Dakle, nekako se vraćamo svojim korijenima i počinjemo djelovati na one načine kako su to činili i naši pređi, odnosno fratri koji su živjeli prije nas. Kako su fratri se bavili i propovjedništvom, ispovjedništvom, pogotovo recimo na otoku Krku, primali smo u zalog od plemića i od ljudi kojima smo služili dosta zemlje. I sada ne radi se to toliko o bogatstvu, mi smo uz tu zemlju koju smo primili, koja se obrađivala i dan danas se obrađuje i mnogi ljudi od toga žive, također dužni i još danas za te ljude moliti, slaviti Euharistiju za njih i prikazati molitvu časoslova, jer oni ulaze u sve naše dobročinitelje, kako ove danas, tako i one kroz povijest.